99 pitanja za 99 godina najma Generalštaba američkoj firmi. Ministar Vesić za Insajder tvrdi ugovor tek prvi korak, detalji će se tek dogovarati. Predizborna utakmica odavno počela. Hoće li epidemija odbijanja izbornih lista smanjiti broj učesnika na izborima? Širom zemlje 700 škola obustavilo rad, iz vlade obećavaju promenu statusa nastavnika. Stanje ranjenog premijera Roberta Fica se stabilizuje, sa podeljenim slovačkim društvom to ide teže. Počinje Marker. Dobroveče. Kada je reč o predstojećim izborima, sve je jasno i ništa nije jasno. Oni koji su za bojkot, bojkotuju, ali ne svuda, već u Beogradu. Oni koji nisu za bojkot najavljivali su pre 2 dana da možda ipak jesu, ali kako sada stvari stoje, na izbore izlaze. A ima i onih stranaka iz opozicije koje umjesto bojkota najavljaju blokadu izbornog dana. I takve su sve vesti danas. Može da bude, a ne mora da znači. Isto je i kada je u pitanju odluka države u vezi sa zgradom Generalštaba, koja je srušena u NATO bombardovanju. A postoje i vesti koje su od danas činjenice. Bivša ministarka Darija Kisić nije ostala bez funkcije. Imenovana je za direktorku Torlaka, a Zvezdan Terzić je oslobođen svih optužbi za zloupotrebe prilikom transfera fudbalera. Još jedan zanimljiv dan. Lokaciju na kojoj se nekada nalazila zgrada Ministarstva odbrane u ulici Kneza Miloša, a koja je srušena u NATO bombardovanju, obnovit će jedna američka kompanija. Iako je juče Ministarstvo građevinarstva saopštilo da je sa američkom kompanijom sklopljen ugovor, danas već nije jasno ono što se juče činilo kao očito. Ministar Goran Vesić u razgovoru za Insajder objašnjava da je vlada Srbije sklopila samo okvirni ugovor sa stranim partnerom. Ugovor je po svemu sudeći posljedica međudržavnog sporazuma, ali u ovom trenutku se ne zna sa kojom zemljom, jer ministar ne želi da odgovori na to pitanje. Ono što je svakako izvesno jeste da će se detalji tek ugovarati. Imali smo nagađanja. Pričalo se o memorandumu potpisanom 2022. godine u decembru, pa smo govorili o predlogu investicionog ugovora o revitalizaciji. Zapravo, tek juče dobijamo zvaničnu informaciju da je taj investicioni ugovor o revitalizaciji kompleksa potpisan juče, ako se ne varam. Dakle, nemamo još uvek javno objavljen ni taj memorandum, ni predlog ugovora, ni ugovor. Šta smo mi zapravo ustupili investitoru na 99 godina? Šta smo dali i šta dobijamo za uzvrat? Još uvijek nismo ništa ustupili. Zato bih volao da razjasnimo šta sadrži ugovor koji sam juče u ime Vlade Republike Srbije potpisao. To je inače okvirni ugovor u okviru koga smo mi kao Vlada Republike Srbije izabrali partnera. To je američka kompanija koja je naš supotpisnik. I taj partner sada na osnovu tog ugovora ima prava da počne da radi projekat, da komunicira sa nadležnim institucijama Republike Srbije kao što su zavodi, kako oni za zaštitu, tako i oni koji se bave urbanizmom, da priprema projekat, da raspiše konkurs međunarodni za memorialni centar za žrtve NATO agresije, da se umeđu vremenu taj projekat proglasi projektom od nacionalnog značaja i tek tada iz toga sledi komercijalni ugovor koji treba da bude potpisan, u okviru koga će biti definisani svi ti detalji o kojima ste govorili. Između ostalog, po kojoj će ceni biti ustupljeno zemljište iznajmljeno na 99 godina, znači zemljište neće biti prodato, to je definisano u mojim ugovoru da nema prodaje, već se definisati to. Kolika će vrednost biti objekta, koliko će koštati ta revitalizacija, jer to se još uvijek ne zna dok se naprave projekti i planovi, tako da pravi ugovor u kome će sve biti definisano nas tek čeka i ja mislim da nije moguće ga zaključiti za period koji je kraći od godinu i po ili 2 godine, jer sve ovo treba umeđu vremenu da se završi. Kažete okvirni ugovor, kažete bit će određena cena zakupa. Tako je. Mediji prenose da će to biti zakup na 99 godina bez naknade. Ne, to nije tačno. To nije tačno. To nije tačno. Prema zakonu o planiranju i gradnji, član 86. Znači, možete direktnom pogodbom, kad je u pitanju projekat od nacionalnog značaja, da zaključite ugovor. Ne možete da date zakup bez naknade. I to apsolutno nije tačno. Postoji mogućnost. Također ta mogućnost postoji ako se to radi kroz međudržavni sporazum. Tako da će koji će model od tih modela biti primenjen zavisi naravno kada bude potencijalni investitor završio sve ove poslove i kada budemo pristupili po sklapanju komercijalnog ugovora. Može da bude, ne mora da znači šta jeste, a šta nije kada je u pitanju zgrada Generalštaba. Istraživat ćemo i u sutrašnjem Markeru. Obaranje pojedinih izbornih lista, pa povlačenje prigovora i potvrđivanje tih opozicionih lista. Ako im ne budu potvrđene liste na koje su također podneti prigovori, još se čekaju konačne odluke nekih izbornih komisija. Iz opozicije najavljuju da će i oni bojkotovati izbore. Koji su sve razlozi za odbacivanje opozicionih lista i koje liste nisu oborene, a možda je trebalo? Lista Aleksandar Vučić Beograd sutra, u kojoj su SNS, SPS i još 11 partija, odavno je u kampanji. Listu su predali pre tačno 40 dana, istog dana i potvrđena. Za to vreme deo opozicije bori se za bolje izborne uslove i paralelno prikuplja potpise za izborne liste. Neke od njih su najpre obarane, pa naknadno potvrđivane, a neke još čekaju konačne odluke. Koaliciji Biram borbu i grupi građana Kreni-Promeni u Beogradu su prvobitno odbačene po 4 izborne liste. Glavna, 3 razloga. Kandidati za odbornike promenili prebivališta posle 3. jula 2023. zbog čega ne mogu da biraju i budu birani na novoj adresi. Nisu ispunili pravilo rodne ravnopravnosti, koje podrazumeva da na svakih 5 mesta na listi odnos polova bude 3:2. Neuredne liste. Na obrazcu nema imena liste, obrazac nije adekvatan, nema dovoljno potpisa. Kao neuredna, odbačena je i opoziciona lista Jagodina zaslužuje bolje, na šta je podnet prigovor. Želim da kažem da naša lista Jagodina zaslužuje bolje je imala svu potrebnu dokumentaciju osim jednog tehničkog papira. Dakle, radilo se o tome da smo imali validno urađen spisak odborničkih kandidata. Svima je data mogućnost da isprave propuste osim našoj koaliciji. Specifičan slučaj u Novom Sadu. Kandidatkinja za odbornicu koja je promenila adresu oborila je listu Zajednice Srba u Novom Sadu jer je formalno prestala da bude stanovnica tog grada. Pritom njene partijske kolege sada ne mogu s njom ni da stupe u kontakt. I kao da birači već nisu dovoljno zbunjeni, na izborima učestvuju neke liste koje su se poigrale nazivima, tako da aludiraju na neke druge liste. Zbog toga je stranka Dosta je bilo, iako ne učestvuje na lokalnim izborima u Zemunu, podnela prigovor toj opštinskoj izbornoj komisiji protiv liste Dosta je bilo pljačke, korupcije i lopovluka Radulović Milorad. Kako navodi, ne želi da dozvoli da glasači budu prevareni. Zemunci će pažljivo morati da čitaju izborni listić na kojem su i kreni promeni, ali i pokrenimo okrenimo. Tu je lista Zemun protiv nasilja, ali ona neće moći da zbuni birače jer se koalicija Srbija protiv nasilja raspala uoči ovih izbora. Sličnih primjera ima i van Beograda. Naime, mnoge grupe građana širom zemlje u nazivu imaju protiv nasilja. U Kikindi, na primjer, postoji lista Kikinda protiv nasilja Miki Aleksić, iako nema nikakve veze sa predsjednikom Narodnog pokreta Srbije Miroslavom Mikijem Aleksićem iz Trstenika. Za Marker govori profesor Fakulteta političkih nauka Bojan Vranić. Dobroveče, profesore. Hvala što govorite za Marker. Dobroveče, hvala na pozivu. Situacija se bukvalno menja iz sata u sat. Deo opozicije koji je svoj izlazak uslovljavao potvrđivanjem lista uneo je dodatnu zabunu. Evo, pre otprilike sat vremena, jedan od kandidata za gradonačelnika Beograda, Savo Manojlović, rekao je da će izaći na izbore nakon što je lista pokreta Kreni-Promeni za Vračar potvrđena. Osim njega i deo opozicije je pominjao mogućnost povlačenja izbornih lista. Šta nam sve to govori samo 2 nedelje pred izbore o samim izborima? Ja moram da priznam da ova gostovanja i ova uključenja nas analitičara sada već pomalo podsjećaju kao na onaj stih narodne pesme "Šta da ti pričam kad sve znaš". I ovo su situacije koje se ponavljaju gde u stvari politički akteri pokazuju jednu konzistentnost svojih politika. Recimo, kada govorimo o Kreni-Promeni pokretu, znate, ovaj potencijalni poziv na, to nije bojkot, nego kako su oni to već nazvali, to je neka druga blokadu, jeste, što je, mislim, u suštini semantika, ništa više. Šta očekivati od Kreni-Promeni koji u suštini od samog svog osnivanja se zalaže za nenasilnu borbu, građansku neposlušnost i ono što je Aleksandar Jovanović Ćuta u jednom trenutku rekao, da Vučić reaguje samo na ulicu. I ovo obaranje prigovora ne razlikuje se previše od upada u opštinu Novi Beograd, opštinu Čukarica i tako dalje. E sad, što se tiče samih prigovora, to je normalni deo izbornog procesa oko kojeg je napravljena medijska fama kao da se radi o nekom sada potpuno novonastaloj situaciji. Dakle, evo, ja ću podsjetiti, recimo, kad su bili izbori 17. decembra, ako se dobro sećam, koalicija Dosta je bilo i Boris Tadić, mislim da se zvalo Sviće Zore, ili kako se već zvalo, i LDP su takođe podneli pred sam kraj i sam istek roka su podneli svoje liste, nedostajalo im je nešto, podneta je žalba, vraćeni su i u roku su ponovo proglašene. Da li je napravljena medijska pompa? Nije napravljena medijska pompa. Ovde kao da je cilj da se na svaki mogući način diskredituje opozicija koja je odlučila da izađe na izbore, jer ako pogledate čime se ta opozicija bavi posljednjih dana, bavi se gašenjem požara oko nečega što je, ali ponavljam, normalni deo izbornog procesa. Ali evo imamo jednu zanimljivu situaciju. Danas se oglasio i doktor Branimir Nestorović, poručuje da neće na izbore ako ne budu išle i liste Kreni-Promeni i Biram Beograd, jer, kako on kaže, neće sami da učestvuju na izborima i tako da izgledaju kao prilepak vlasti. Imajući sve to u vidu, kao i to da su odjednom povučeni brojni prigovori na liste opozicije, koliko bi, profesore, neizlazak na izbore sada bio problem za vlast? Mislim, što se tiče liste okupljene oko Branimira Nestorovića, ne znam šta se tu tačno promenilo, pa pre 4-5 meseci ni pod razno nije hteo sa opozicijom, a sada ni pod razno neće bez opozicije. Ali, ok, nešto se očigledno promenilo. Meni se čini da ono što je razlika u odnosu na tada, ne samo za gospodina Nestorovića, nego generalno za čitavu opoziciju, pokazalo se da ako velika stranačka infrastruktura ne stoji iza vas prilikom skupljanja potpisa, zatim predaje lista i sve te tehničke dokumentacije koja je jedan zamoran birokratski proces za koji su zaista potrebne određene veštine, da je prilično teško to uraditi u nekom roku koji je inače mali. I ono što je bilo potpuno nerazumno za opoziciju jeste da dok se bavila izbornim uslovima i procedurama, uopšte se nije bavila kampanjom. Kampanja nije samo ono što mi birači vidimo, to je i onaj nevidljivi posao, to je organizacija mesnih odbora, opštinskih odbora i tako dalje. E sad, što se tiče ovog vašeg pitanja, šta nam sad sve to govori, šta je tu novo, kako to utiče na birače, dakle, to ćemo procenjivati kroz izlaznost. Izlaznost je tradicionalno manja na lokalnim izborima, mada ovo oko Beograda značajno polarizuje situaciju, tako da sigurno će biti manja izlaznost nego na prethodnim izborima, ako ništa neće izaći tvrdokorno članstvo oko Stranke slobode i pravde, zatim Pokreta srce i tako dalje. Tako da to će nešto smanjiti izlaznost. Moguće da će Kreni-Promeni to nivelisati, ali veliko je pitanje da li ćemo uopšte izaći iz ove krize oko upravljanja kada je u pitanju Beograd, makar ne, kad su u pitanju drugi gradovi tu već nešto drugačije stvari stoje, jer ako je sa onom visokom izlaznošću, relativno visokom izlaznošću 17. decembra bilo pata karti, šta se do sada moglo promeniti? Mada Srpska napredna stranka uporno tvrdi da istraživanja pokazuju da ona vodi, a pravo da vam kažem, kad god je to Srpska napredna stranka tvrdila, to se ispostavilo kao tačno. S obzirom na dinamiku dešavanja, verujem da ćemo uskoro ponovo razgovarati. Toliko za sada. Najlepše hvala na razgovoru. Hvala vama. Za Marker je govorio profesor Bojan Vranić. Ko je sa kim u koaliciji na predstojećim lokalnim izborima? Pitanje je koje pred ove izbore privlači posebnu pažnju i za opozicione i za liste vlasti. Posebno iznenađenje je koalicija SNS-a i SPS-a u Surdulici, tradicionalnom uporištu socijalista. Zaboravlja se, međutim, da su koalicioni partneri do juče bili ljuti rivali i ne samo to. Funkcioner SNS-a optužio je u decembru SPS da je u Surdulici pobedio zahvaljujući fantomskim biračima. Takve optužbe ostale su neispitane i u Surdulici i u ostatku Srbije, a u danima kada su usvojene izmene zakona o biračkom spisku, upravo kako bi se sprečili fantomski birači, sve ranije optužbe gurnute su pod tepih i očigledno ne predstavljaju prepreku za nastavak saradnje. Surdulica je jedno od retkih mesta u Srbiji u kojoj SNS od dolaska na vlast nije osvojila većinu, a i poslednji izbori u decembru pokazuju da SPS i dalje ima jaku podršku u toj opštini. Surdulica je za SNS bila nedostižna i na decembarskim izborima, kada je SPS osvojio najviše glasova, 46%, i iza sebe ostavio SNS sa 38%. Baš na tim izborima, dok je opozicija u Beogradu optuživala SNS za dovođenje fantomskih birača, a vlast te optužbe oštro negirala, funkcioner SNS-a u Surdulici optužio je SPS za istu stvar, organizovano glasanje građana koji nisu iz Surdulice. Podsećam vas da su stotine ljudi dovedeni u Surdulicu, upisani u birački spisak kako bi popravili rezultat SPS-a. Neću da vam pričam o novcu koji je angažovan da se kupuju glasovi. Vidjet ćete za narednih nekoliko dana, čak po nekim informacijama, neki ljudi su i uhapšeni, privedeni i verovatno će biti i procesuirani. To što se dešavalo danas u izbornom danu u Surdulici ličilo je na sve, samo nije ličilo na izborni proces. Pola godine kasnije rivalstvo je prevaziđeno, a Tončev kaže ta izjava je bila brzopleta. Mi tad u Surdulici 17. decembra nismo imali lokalni izbori da bi dovodili sa strane ljude. Međutim, bilo je tu nekoliko ljudi kao što su fudbaleri Fudbalskog kluba Radnika koji ne žive u Surdulici, a tako danas se igrala fudbalska utakmica i onda su normalno ljudi iskoristili svoje pravo da glasaju tu za parlament. Je li vas nakon te izjave, je li neko razgovarao sa vama? Je li vas neki policajac nešto pitao? Je li vođena nekakva istraga? Ne znam zašto bi bila vođena istraga kad se to nije desilo. I ne samo da je rivalstvo prevaziđeno, već će, kaže Tončev, saradnja SPS-a i SNS-a biti od velike koristi za građane. Mi smo takva partija i da hoćemo sa svima, ne samo sa Srpskom naprednom strankom, nego sa svima, pa i sa grupama građana i sa svima koji hoće i koji mogu da donesu dobrobit građanima te opštine. Tako da Srpska napredna stranka, s obzirom da ima predsjednika države, da ima premijera, da ima dosta ministara, sigurno očekujemo da zajedno sa nama koji već radimo u lokalnoj samoupravi doprinesemo boljitku, odnosno boljem standardu građana Surdulice, tako da sa ovom koalicijom očekujem da će Surdulica, pored toga što smo dosta uradili i mi kao socijalisti, da zajedno sad sa Srpskom naprednom strankom unapredimo život građana. Sukob iz decembra očigledno nije bio prepreka da se dve stranke, dugogodišnji partneri na republičkom nivou, nađu na istoj listi i u Surdulici, a prešlo se i preko optužbi za izborni inženjering, koje i u ovoj opštini, kao i u ostatku Srbije, ostaju neispitane. Sve teške reči i optužbe za izbornu krađu zaboravljene su pred težnjom SNS-a da u celoj Srbiji na lokalne izbore izađe u najširoj mogućoj koaliciji, sa fokusom na očuvanje nacionalnih interesa. Za bolji život građana neophodna je i pravda koja često padne na apelaciji. Apelacioni sud u Beogradu potvrdio je prvostepenu presudu i pravosnažno oslobodio generalnog direktora Fudbalskog kluba Crvena zvezda Zvezdana Terzića optužbi za zloupotrebe u vezi sa transferima nekadašnjih igrača OFK Beograda. Presuda je doneta čak 15 godina posle podizanja optužnice i suđenja koje je obeleženo odugovlačenjem i opstrukcijama. Apelacioni sud odbio je kao neosnovanu žalbu javnog tužioca Višeg javnog tužilaštva u Beogradu i potvrdio presudu Beogradskog višeg suda. Drugostepeni sud smatra da nije dokazano da su Terzić i njegov saradnik Dražen Podunavac počinili krivična dela koja im tužilac stavlja na teret. Terzić je oslobođen od optužbe da je zloupotrebom položaja od prodaje fudbalera Branislava Ivanovića protivpravno prisvojio novac, dok su optužbe za zloupotrebe od prodaje fudbalera Vanje Grubača i Sređana Stanića ranije zastarele. Optužnica za zloupotrebe u fudbalu podignuta je 2010. godine. Pored Terzića, optužnicom su se teretili bivši direktor OFK Beograda Vladimir Bulatović, bivši sekretar zajednice prvoligaša Milovan Nikodinović i fudbalski menadžer Dražen Podunavac. Podsjetimo, u toku emitovanja serijala Insajdera Pravila igre, u kojem je otkriven mehanizam zloupotreba sa transferima fudbalera u velikom broju klubova, među kojima je i OFK Beograd, Zvezdan Terzić, bivši direktor tog kluba, napustio je zemlju. Nakon što se 2 godine kasnije predao, suđenje za zloupotrebe prilikom prodaje igrača počelo je 2010. godine. Deo optužbi u međuvremenu je zastareo. Posle višemesečnog istraživanja koje je obeleženo ozbiljnim upozorenjima, ali i pretnjama novinarima Insajdera da odustanu od teme fudbalska mafija, u 6 emisija objavljeno je sve o velikim finansijskim interesima, ubistvima, nameštanju utakmica i otmicama koje su postale sastavni deo srpskog fudbala. Pripremno ročište u predmetu Jovanjica 2 je konačno 3,5 godine od podizanja optužnice završeno i suđenje može da počne. Na današnjem ročištu advokati okrivljenih su završili izlaganja. Tužilac je predložio spajanje predmeta Jovanjica 1 i Jovanjica 2, a sudija najavio da će zakazati suđenje posle odluke o zahtevu tužioca. Bolesti okrivljenih, njihovih advokata, promene u advokatskim timovima, zahtevi za izuzeće tužilaca i sudija. Sve ovo bili su razlozi očigledne opstrukcije pripremnog ročišta u postupku Jovanjica 2, koje je počelo pre 3 godine i za to vreme odloženo je rekordnih 21 put, a održano 6 puta. Zbog plantaže marihuane na poljoprivrednom dobru Jovanjica vode se 2 postupka u kojima je prvookrivljeni Predrag Koluvija, dok je u postupku Jovanjica 1 optužen da je organizovao uzgajanje marihuane, u drugom se tereti kao vođa kriminalne grupe u kojoj su bili pripadnici službi bezbednosti, Vojnobezbednosne agencije, Bezbednosno-informativne agencije i MUPA. Dok suđenje u slučaju Jovanjica 1 uveliko traje, drugo suđenje tek sad zvanično može da počne, pošto je završeno pripremno ročište koje se inače drži bez prisustva javnosti. Zbog optuženih pripadnika službi bezbednosti, suđenje u predmetu Jovanjica 2 je od posebnog značaja, jer upravo u tom postupku treba da se dokažu tvrdnje tužilaštva da su optuženi pripadnici službi bezbednosti bili deo Koluvijine kriminalne grupe. Najvažniju ulogu, kako navodi tužilac, imao je odbegli pripadnik Vojnobezbednosne agencije Saša Vujsić, koji se tereti da je vlasniku Jovanjice dao lažno rešenje u kome se navodi da je Koluvija potpukovnik te službe. Trojica pripadnika MUPA terete se da su fizički obezbeđivali imanje Jovanjica, kao i da su od kolega u MUP-u prikupljali informacije bitne za opstanak kriminalne grupe. Slične zadatke imala su i 2 pripadnika BIA, koji se također terete za fizičku zaštitu imanja, kao i da su Koluviji prenosili važne podatke iz službenih evidencija. Prema optužnici, Koluviju su najviše zanimala 2 slučaja uhapšenih dilera marihuane, ali i to da li ga i ko prati i špijunira i da li njegovo imanje nadleću dronovi. Optuženi pripadnici BIA su i u centru poslednjeg u nizu skandala koje ovaj slučaj prate od početka. Nakon što je Slobodan Senta Milenković, koji je kao načelnik 4. odeljenja Beogradske policije vodio akciju hapšenja Koluvije, prijavio da mafija priprema njegovo ubistvo zbog čega je dobio zaštitu SAJ-a, pretnje je prijavio i tužilac u ovim slučajevima, Saša Drecun. On je na poslednjem suđenju u postupku Jovanjica 1 sudiji predao službenu belešku o pretnjama koje je, kako je rekao, dobio od jednog optuženog pripadnika BIA. O kom pripadniku BIA se radi, kao i kakve pretnje su u pitanju, nije poznato, jer je beleška tužioca službena tajna. Ispostavilo se međutim da na belešku javno ne reaguje niko, a trebalo bi, budući da je u pitanju tužilac javnog tužilaštva za organizovani kriminal, da je pretnju uputio optuženi pripadnik BIA i da su pretnje izrečene u zgradi specijalnog suda. Tužioci smatraju da bi pretnje mogle da se definišu pod 2 krivična dela – ometanje pravde ili ugrožavanje sigurnosti. konkretnom slučaju, znači, neka procedura bi bila da se ta službena beleška dostavi nadležnom tužilaštvu na postupanje. Međutim, kako se radi o osetljivom predmetu, o predmetu koji je veoma značajan, za koji je veliki interes javnosti, za koji je veliki interes države u kojem postupa javno tužilaštvo za organizovani kriminal, tu postoji, znači, možda i niz razloga zbog kojeg, taktičkih razloga zbog kojih tužilaštvo možda u ovom trenutku ima nekih razloga da ne otvara posebno ovaj predmet, nego da se to koristi u ovom predmetu koji sada vodi. Opstrukcija je pratila pripremno ročište za Jovanjicu 2. Ne bi smela da se ponovi u slučaju pretnji tužiocu. A pretnjama i nasilju sve češće su izloženi i prosvetni radnici. Prosvetni radnici su danas sa predstavnicima vlade dogovorili izmenu krivičnog zakonika kako bi napad na zaposlene u obrazovanju bio kažnjiv i zatvorom, kao što je slučaj sa advokatima. Usmenom dogovoru je prethodila današnja jednodnevna obustava rada u više od 700 škola, ali i protest u Beogradu zbog sve učestalijih napada na zaposlene u obrazovanju. Povod za protest i jednodnevnu obustavu rada u školama je prošlonedeljni slučaj kada je bivši učenik tehničke škole u Bačkoj Palanci pretukao profesora te škole. To, nažalost, nije usamljen slučaj. Pre 2 dana u Beogradu je teško povređen profesor 3. gimnazije dok je pokušavao da razdvoji sukobljene učenike 2 gimnazije. Napad na profesora dogodio se i pre 1,5 dana u Trsteniku. Svi ti slučajevi, saglasni su prosvetni radnici, pokazuju alarmantno stanje u obrazovanju, ali i celom društvu. Šta je još potrebno da se desi kako bi vlast, kako bi ministarka, Ministarstvo prosvete i Vlada Republike Srbije shvatili kakva je situacija u prosveti sa nasiljem? Subjektivni osjećaj nemoći prisutan je kod svakog zaposlenog u školama. Čini se da su iz vlade čuli njihove zahteve. Nakon protesta prosvetni radnici imali su sastanak sa ministarkama prosvete i pravde, gde im je obećano da će krivični zakonik biti izmenjen tako da napad na zaposlenu u obrazovanju bude kažnjiv i zatvorom, kao što je to slučaj sa advokatima. Inače, za napad na advokata predviđena je kazna zatvora od 6 meseci do 8 godina. Prosvetni radnici pozdravljaju ovakvu odluku vlade u nadi da će ona biti i ispunjena. Jedna odluka vlade je već zvanična. Nova direktorka Instituta za virusologiju, vakcinu i serume Torlak je Darija Kisić-Stepavčević. Ona je u prethodnom sazivu vlade bila ministarka za brigu o porodici i demografiju. Pre toga vodila je Ministarstvo za rad, boračka i socijalna pitanja. Javnost je postala poznata tokom pandemije COVID-19, kada je bila i članica kriznog štaba. Kao direktorka Torlaka trebalo bi da se bavi vraćanjem ugleda toj nekada respektabilnoj ustanovi. Zdravstveno stanje premijera Slovačke Roberta Fica, koji je juče više puta ranjen iz pištolja posle 5-časovne operacije, je stabilno, ali je stanje i dalje ozbiljno. Napadač je uhapšen, a mogući motiv je politički. Politički saveznici premijera ukazuju na to da je atentat kulminacija podela u društvu. Poslednja kriza izbila je zbog pitanja pomoći Ukrajini u ratu protiv Rusije. Međutim, društvena nestabilnost Slovačke seže dalje u prošlost. Na premijera Roberta Fica je pucao 71-godišnji pesnik iz legalnog pištolja koji je imao kao radnik obezbeđenja u tržnom centru. Istraga je utvrdila da je napad politički motivisan, jer je atentator bio nezadovoljan radom vlade. Napad je planirao posle predsjedničkih izbora održanih pre mesec i po, kada je pobedio kandidat blizak premijeru Ficu. Politička nasilja su nešto što se u Evropi događa, međutim to nije toliko intenzivno, ili možemo reći da je rezultat nekog duboke kulture nasilja u društvu. Ovaj primjer je, meni se barem čini, delo usamljenog vuka, ili kako se to kaže na engleskom lone wolf, koji je verovatno bio na neki način veoma politički ostrašćen, ali sada to je na kriminolozima da utvrde kakav je sklop ličnosti koji je doprineo tome da se neko odluči na ovako radikalan potez. Premijer Fico je veteran slovačke politike. Na mestu premijera proveo je 11 godina u 3 mandata. Međutim, i njegov prethodni mandat pratila je društvena kriza. 2018. je pala vlada na čijem je čelu bio nakon pritiska javnosti zbog ubistva istraživačkog novinara Jana Kucijaka, koji je u svojim materijalima pominjao političare i biznismene koji su, prema njegovim navodima, bili povezani sa kriminalnim grupama i vladajućom strankom Smer Roberta Fice. Meni se čini da je slovačko političko društvo na neki način proživelo velike promene, naročito od 2018. godine i od afere ubistva novinara Jana Kucijaka. Kada je došlo do tih promena u društvu, kada je prvo došlo do smene Fica, odnosno povlačenja Fica, zatim smene Smera na izborima i naravno tu je i slučaj sa krizom tokom COVID pandemije, zatim rat u Ukrajini, slovačko učešće u ratu u Ukrajini, velika izdvajanja, ekonomska kriza i inflacija. Robert Fico se na čelo slovačke vlade vratio krajem prošle godine, a među prvim odlukama nove vlade bilo je ukidanje vojne pomoći Ukrajini. Ta odluka je podelila već podeljeno slovačko društvo i na ulice izvela desetine hiljada ljudi, a Fico i njegova vlada dobili su epitet otvoreno proruske vlade. Ako govorimo o Ficovoj političkoj biografiji, mislim da je oznaka čovjek Kremlja malo previše usmeren na sadašnji trenutak, jer ne treba zaboraviti da je Fico čovek koji je u 90. godina bio u evropskim institucijama, dakle neko ko je boravio u evropskim sudovima i u evropskim organizacijama. Takođe, on je tokom svoga prvog mandata Slovačku uveo u eurozonu. Nakon toga Slovačka je dosledno član svih evropskih institucija, ne samo Evropske unije nego i NATO-a. Pokušaj ubistva premijera Roberta Fica bar nakratko je ublažio političke podele u slovačkom društvu. Odlazeća predsjednica Zuzana Čapautova i novoizabrani predsjednik Peter Pellegrini zajedno su osudili napad i poručili da je potrebno da se slovačko društvo pomiri i izađe iz začaranog kruga mržnje. Izborne liste i dalje nastavljaju da zbunjuju birače. Nešto je drugačija situacija u Novom Sadu, gde, bar za sada, nije bilo neizvesnosti. O tome će u Marker razgovoru govoriti gost Senke Vlatković-Odović, Danilo Babić, kandidat za gradonačelnika Novog Sada na listi Savo Manojlović i Ja sam Novi Sad, Kreni-Promeni. Pratite insajder.net i samo nas gledajte.